Pozdrav, ovdje je Inspektor Mate i danas pred nama imamo ovaj prednji plavi Ford Focus u ST Line paketu opreme sa 1.5 dizelskim motorom sa snagom od 88 kW, auto 2018. godište. U opremi izvana istaknuo bi vam stražna LED svjetla, stražnu parking kameru, stražne parking senzore, stražna stakla koja su tonirana, imamo gore panoramu i krovni otvor, imamo ove predivne alu felge, prednja LED svjetla, prednje maglenke i prednje parking senzore. Auto smo isto tako prošli s uređajem za mjerenje debljine lakata i utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Evo kao što vidite. Sad ću vam pokazati koliko je prostora na auto. Riječ o hatchbacku, a opet ima dovoljno prostora u prtljažniku, evo sad ćete vidjeti. Ovdje dolje još imate dodatni prostor. Stražnja klupa je naravno preklopna. Sad ću vam pokazati. Prije toga bih vam ovdje izdvojio da imamo paslon za ruke. Ovako se preklapa klupa. Dobije se sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto ima samo prođenih 84.287 km. Isto tako smo ga prošli s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. Ovdje iznutra bi vam izdvojio, ovdje imamo navigaciju, isto tako ekran je dodirni. Imamo klima uređaj, grijanje sjedala prednjih, grijanje volana, dodatni USB priključak. Imamo ovdje pedal shiftere. Imamo adaptivni tempomat, line assist, isto tako u retrovizorima imamo side assist. Pomaže pri mrtvom kutu. Imamo automatsko paljenje svjetala, isto tako i brisača. Svi podizači prozora su na struju i vanjska ogledala su isto tako na struju i sklopila su. Unutrašnje ogledalo je automatsko zatamnjujuće i ovdje imamo head-up display. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi gdje ga možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neoinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!